I dobrodošli u prvu ovotjednu svakodnevicu. Točka dnevnog reda sjednice Zagrebačke gradske skupštine koja nas očekuje. Četvrtak tema su prvog dijela današnje emisije. Moji su gosti gradski zastupnici gospodin Vladimir Ferdelji, gospodin Robert Hirc i gospodin Matej Mišić. Dobro večer i dobro nam došli. Dobro večer. Dobro večer. Evo, u četvrtak nas očekuje deveta po redu sjednica Gradske skupštine grada Zagreba. Ne tako možda zanimljiva kao ona prošla, međutim neke teme ponovit će se i ovog puta. Otpad je dalje nekako nepresušna tema koja još dugo neće otići iz javnog prostora. Posljednju i pretposljednju sjednicu Gradske skupštine, dakle, raspravljalo se upravo o otpadu. Gospodine Ferdelji, evo, krenut ćemo s vama. Što je ključni problem? Pa nastavlja se naravno ta priča. Na prošloj skupštini donijeli smo odluku o sakupljanju, o načinu sakupljanja razdvojenog otpada, dakle tom odvajanju na kućnom pragu. A sad se sukladno tome moraju dovesti i provedbene odluke na svjetlo dana. I tako je pred nama prijedlog odluke o komunalnom redu u kojem se pokušava u stvari učiniti spremnike za otpad nedostupnima. Naime, u javnoj raspravi je to označeno kao jedan od ključnih problema, a onda je i na sjednici to nekoliko puta od mnogih zastupnika podvučeno i na kraju prihvaćeno da ti spremnici moraju biti nedostupni za sve neovlaštene osobe, dakle i susjede i oni koji sakupljaju korisni otpad, ali i za vrane i za druge posjetitelje. Naravno, na mjestima gdje ti spremnici postoje prostorije, one će se morati koristiti, međutim postoji ogroman broj zgrada na kojima ne postoje nikakvi prostori, pogotovo u donjem gradu, i onda se moraju odrediti javne površine na kojima su i sad spremljeni spremnici. To bi se trebalo, dakle, ti spremnici bi se trebali ograditi žičanim ogradama i učiniti nedostupnim na način da ih mogu otvoriti samo oni koji tu službu. I naravno, došlo je do jednog prijedloga koji je potpuno neprihvatljiv. Predlagač u stvari prebacuje financiranje svega toga i izradu na korisnike, dakle na građane. Građani bi trebali spremnike koje im je dodijelila čistoća na javnim površinama koje nisu njihove napraviti ograde, da ne mogu prići neki drugi. To je potpuno besmisleno, jer ima nekoliko strašnih mana. Jedna od mana je prvotipizacija svega toga. Naravno, ne želimo da nam grad izgleda tako da svak ne pravi spremnik kakav on hoće. Onda druga velika mana je da ne budu valjda ovi koji skupljaju otpad išli sa 10.000 ključeva po gradu i svaki lokot otključavali. Treća od stvari je tako i tako, grad mora dati dozvolu da se na javnoj površini to napravi. Dakle, četvrta stvar je da negdje će se vjerojatno napraviti i podzemni spremnici i tako dalje, grad bi trebao to odrediti. Što se pak financiranja tiče, koje ispada radi kojeg je takav prijedlog dat, dakle da to ne bi platila čistoća ili grad, nego da to plate građani, ja podsjećam da građani i onako sve plaćaju. Građani kroz cijenu otpada plaćaju i čistoću, a kroz poreze i doprinose grad. Pa je sasvim logično da se odluka uopće izmijeni u smislu da grad preuzme izradu svih tih, nazovimo ih kaveza u kojem će se staviti spremnici, ne, i da jednostavno to bude onda tipizirano, da se napravi na mjestima gdje je to najprihvatljivije i tako dalje. Dakle, to je jedna izbrzana ovako odluka. Danas smo imali odbor za kontrolu gdje smo oko 2 sata to izdiskutirali. Ja vam mogu reći da niko nije glasao praktički za takvu odluku. Dakle, ili suzdržani ili protiv. Gospodine Hirc. Mislim da je samo jedan glasao za. Pa evo, kolega Ferdelji uvodno rekao otprilike šta ta odluka sadrži.
Ja sam član odbora za prostorno uređenje, naravno i na tom odboru je bilo dosta riječi oko toga i jedno od mojih pitanja je bilo na koji način će se to tipizirati. Odgovor je bio da će se to napraviti na način da to bude što povoljnije, što manje da košta, opet da bude u funkciji. Htio bih se samo navezati na kolegu Ferdelija na ovo što je govorio. Dakle, i ova odluka je zapravo plod promišljenja na način u redu. Trebamo unapređivati da vidimo što nam treba. Dakle, sve što danas imamo ne znači da će tako biti i za godinu dana. Mi trebamo ovaj sustav trajno unapređivati. Ovo je jedan od prijedloga, o tom će se raspravljati na Gradskoj skupštini. Možda će biti i nekih boljih prijedloga, vidjet ćemo. Evo, mislim, ali problem treba rješavati korak po korak. Možda ovog ne bi ni bilo da nije bilo rasprave već na tu temu prije. Dakle, evo, vidjet ćemo, pričekamo Gradsku skupštinu. Ima raznih ideja još oko toga, možda iznjedrimo neku bolju ideju. Ali ono što je najvažnije u cijeloj toj priči je da mi moramo sustavno kao grad, kao društvo raditi na samosvijesti oko toga da nam uopće ne pada na pamet da bacamo susjedu smeće. Znate, kad bismo mi bili na toj razini, a nadam se da ćemo uskoro biti, onda ne bismo ni imali taj problem ključeva, ograda i svega. Dakle, prirodno je da svako svoje smeće, pardon, otpad nije smeće, ima tu raznih dijelova. Kad bi to svako zbrinjavao i svako bio spreman podmirivati onaj dio koliko troši, onda ne bismo trebali niti od vrana, ni od nikoga čuvati. Dakle, mislim... Onda ipak da. Postići stanje te svijesti trebalo bi nam. Sigurno, ali na tom treba raditi. Dakle, ja se mogu sjetiti unazad nekoliko desetaka godina kako je izgledao grad što se tiče smeća po cesti. Pa danas možete vidjeti da je grad čist. Dakle, nešto smo napravili. Stranci koji dolaze u Zagreb nam priznaju da je grad puno ljepši, čišći nego što je bio nekad. Ako pogledate i neke stare naše serije, vidjet ćete da je i su fasade sasvim drugačije. Dakle, danas grad i grad prije 30 ili 50 godina nije isti grad. Evo, u tom smislu ja vjerujem da će ovaj prijedlog biti korak naprijed koji se može i dalje unapređivati. Naravno da ima problema, ja se potpuno slažem, na mjestima gdje smo vrlo deficitarni s prostorom, ali to će se morati rješavati možda još malo detaljnije. Gospodine Mišić. Odmah nadovežem na kolegu Hirca. Nažalost i dalje i danas imamo još uvijek jako puno mjesta gdje možemo pronaći otpad na cestama. Evo, danas dolazeći u vašu emisiju, obzirom da se promijenio sustav odvoza otpada sa ponedjeljak, srijeda, petak na utorak, petak, pa sada možemo reći onaj vrhunac količine otpada. Nažalost, ispred moje zgrade velika količina otpada pored kontejnera, što je dokaz da imamo još jako, jako puno posla dok ne dođemo do one razine koju zapravo svi ovdje želimo postići. Što se tiče same odluke o komunalnom redu, tu se moram nadovezati na kolegu Ferdelija. Da, zaista je apsolutno neprihvatljivo da se teret gradnje ovih takozvanih kaveza prebacuje na građane. Gradonačelnik vrlo često u svojim istupima zna govoriti kako je za njega neprihvatljivo da postoje građani prvog i drugog reda. To je postala jedna od njegovih poznatih fraza. Ovime zapravo nas dovodi u situaciju da oni koji imaju mogućnost zatvorenih unutar svojih stambenih zgrada imati osigurane spremnike, oni neće morati ništa, nikad dodatna sredstva izdvajati, dok oni koji, kao što je slučaj i kod mene ispred moje zgrade, ne možemo unutar same stambene zgrade imati spremnike za otpad, nego vani, to će ići na teret građana. SDP je na tragu toga danas uputio i amandman na ovaj prijedlog odluke, o kojem će uveliko i ovisiti hoćemo li moći uopće tu odluku podržati ili ne, a to je da zaista gradski ured, nadležni gradski ured osigura financijska sredstva za gradnju takozvanih kaveza. Ukoliko do toga dođe, spriječit ćemo postojanje takozvanih građana prvog i drugog reda i osigurat ćemo jednaku startnu poziciju svim našim sugrađanima kada je u pitanju odvajanje otpada. Ovakva odluka vidjeli smo danas i na odboru za kontrolu gdje je velikom većinom glasova odbijen ovaj prijedlog odluke. Takva odluka je neprihvatljiva. Odgađati sada još dodatno vrijeme, ne izglasavati to, sama onda i provedba odluke sa prošle skupštine neće biti moguća. Tako da očekujem da će kroz ova 3 dana do same sjednice Gradske skupštine i
nadležni ljudi u gradu na čelu sa gradonačelnikom pronaći rješenje i pronaći unutar samog proračuna financijska sredstva kako bi se osiguralo svim građanima jednaka startna pozicija i da svi mogu na jednaki način odvajati otpad sukladno odluci koju smo donijeli na prošloj sjednici gradske skupštine. Gospodin Ferdelj, što se može možda razumijem. Dakle, kavezi su potrebni. Očito za one zgrade gdje mjesta za smetlenike, za neke kontejnere nema. Međutim, kako i sami ste rekli, što će građani hodati sa stotinu ključeva? Kako riješiti taj problem? Postoji neki prijedlog? Dakle, taj se problem može riješiti na beskonačno mnogo načina. Meni je žao što mi ne vidimo jako daleko, pa onda da danas već napravimo prvi korak koji će nam biti potreban i za 10-15 godina. Naime, umjesto kaveza mogu se isto tako nabaviti spremnici koji se zaključavaju, koji u stvari koje možemo otvoriti svojom karticom. Dakle, kad bi građani uz ugovore koje će svi dobiti, dobili i kartice, kad bi grad nabavio, a danas smo čuli da 800 eura košta jedna takva kanta, ne, jer smo ih naravno, i to smo iscijedili taj podatak, jer naravno čistoća ima više podataka nego kaj mi znamo. Dakle, da recimo to bi bilo jedno rješenje koje bi učinilo spremnike nedostupnima, a ne trebaju nam kavezi onda. Ne, onda ti spremnici mogu stajati dalje. Kad bi ti spremnici još na sebi imali elektroničku vagu, dakle to govorim sad o budućnosti, onda više ne bi mogli bi individualizirati cijenu otpada. Dakle, onda bi se na toj vazi koja se stavi unutra, pa se onda ona kad je otvorite, vam je vaga, izvaže točno vaša kilaža otpada koju ste bacili i automatski na vaš račun koji ste potvrdili svojom karticom, vam sjeda u stvari novac. To bi stvorilo silan interes financijski za razdvajanje otpada, jer bi plaćali samo ono što ste stvarno bacili. Danas to nije tako. I, dakle, danas postoji to zajedničko bacanje. Dakle, postoji čitav niz načina i rješenja. Nažalost, mi, kako smo u stisci, mi moramo krenuti odmah nešto riješiti. I zato je naručeno tih 200.000 sanduka, dakle spremnika, kanti, koje ćemo podijeliti sad na brzinu da bi ljudi uopće imali mogućnost da na kućnom pragu razdvajaju otpad. Dakle, ne gledajući korak, dva, tri dalje u budućnost. Međutim, ja sam duboko uvjeren da je to jedan proces koji će prilično dugo trajati u Zagrebu. Dakle, radi se sigurno o jednoj deceniji, možda i duže. Naime, vi znate da mi moramo sad učiniti još nekoliko stvari dalje s tim otpadom. Dakle, više se neće smjet neobrađeni otpad zakapati na Jakuševac. Pa ćemo onda morati obraditi taj otpad. Da bi ga mogli obraditi, morat ćemo imati za pojedine vrste otpada centre koji će to obrađivati i tako dalje. Dakle, to je jedan proces koji će prilično dugo trajati. Meni je žao što se ne postave konačni ciljevi da svaki korak koji već danas radimo, radimo u tom smjeru, jer je to jednostavno najjeftiniji i najpametniji put. Mi i dalje danas improviziramo, žurimo se da stignemo ono što smo zakasnili iz prošlosti, a u stvari si stvaramo sve više i više troškova. Naime, rješenje za ključeve koje ste pitali, ono je vrlo jednostavno, to se u stvari se nabave brave koje imaju jedan master ključ, taj master ključ u stvari imaju ljudi iz čistoće, ali zato ih to treba napraviti čistoća. Dakle, čistoća može odabrati lokote koji imaju jedan master ključ, pa s njim možete otvoriti sve sanduke, sve kaveze, a svaka kuća ima samo za svoj kavez. Dakle, to postoje ta tehnička rješenja koja su vrlo jednostavna. Dakle, problem je u tome da mi ne želimo u stvari taj problem sagledati u cijelosti. Dakle, vidjet ćete, imat ćemo problem s tim na koji način na kućnom pragu odvajati otpad. Mnogi gradovi su počeli sa 6 vrsti odvajanja, pa su onda vidjeli da suhe reciklante
možemo staviti u jedan sanduk, jer se onda oni automatski recikliraju na jedno mjesto. Dakle, taj lanac ponašanja sa otpadom treba biti što prije definiran. On se definira planom gospodarenja otpadom. Dakle, i taj plan će biti nužan za sve korake i ovog davatelja usluge odvoza i korisnika i svih drugih dionika u tom procesu. Gospodine Hirc, slažete li se? Svaka dobronamjerna, konstruktivna ideja dobrodošla. Ja to pozdravljam. Kolega Ferdelj je inače vrlo inventivan na raspravama u Gradskoj skupštini. Ja ga rado slušam. Uvijek to bude proaktivno, pa evo i sada je to tako. Slažem se s tim da je to proces. Ne znam baš da će trajati toliko dugo, ali proces je u svakom slučaju. Što se tiče ključeva, moram skrenuti vam pažnju da i poštari kad ulaze u zgrade isto imaju ključeve takve. Dakle, ja ne vidim tu neki veliki problem, ali sustav se trajno mora nadograđivati. Evo, to je moj komentar. Moj poštar nema ključ, on zvoni. Da, ne znam koliko puta zvoni, ali u redu. Ne? Neki imaju ključeve, neki su uporni, neki ratuju sa psima, čuvarima, ali u svakom slučaju pošta vam stigne, ali tako? Pa vjerujem da će onda i ovaj sustav funkcionirati. Gospodine Mišić? Zapravo smo se sada vratili na jednu temu koja je bila vrlo intenzivna na posljednjoj sjednici Gradske skupštine. To je koji je naš konačni cilj. Naš konačni cilj u gradu Zagrebu, neovisno o tome ko stranci pripada, politički cilj što se tiče otpada mora biti da svatko plati onoliko koliko otpada proizvede. Nažalost, odluka koja je donesena na posljednjoj sjednici Gradske skupštine u tom dijelu je manjkava i na to je upozoravala pa zapravo kompletna oporba. Nažalost, većina je i zbog onoga što kažemo stiske sa vremenom je izglasala ovakvu manjkavu odluku koja nam zapravo sve procese poprilično produljuje, ali sada smo u ovakvoj situaciji kako jesmo, odluke koje donese većina u Gradskoj skupštini se moraju poštivati i sada moramo pronaći najbolji mogući mehanizam kako ne stvarati dodatne troškove građanima, jer nemojmo zaboraviti da, ovo što je kolega Ferdelj rekao, da na kraju to sve plate građani. Grad Zagreb, građani grada Zagreba plaćaju najveći prirez u državi od 18%, što je zapravo i zakonski maksimum prireza. I grad Zagreb mora pronaći, hoće li to biti čistoća ili će to biti nadležni gradski ured, u tom dijelu zaista građanima je sve jedno, ali mora pronaći mehanizam kako omogućiti svima da imaju jednaku startnu poziciju, a dugoročno kako osigurati svim građanima da plaćaju samo onu količinu otpada koju proizvedu, a ne po količini, odnosno po volumenu spremnika kao što je izglasano ovom odlukom. Evo, prije nego li pustimo jedan prilog, imam pitanje isto za vas. Dakle, što mislite koliko građani grada Zagreba razvrstavaju svoj otpad? Pa, nažalost, podaci od prije, ja mislim, 2 godine su takvi da je grad Zagreb posljednji u Europskoj uniji bio po količini razvrstanog otpada. Nažalost, to je tako, zato što se sustavno nije radilo građanima i objašnjavalo im se beneficije kako za njih same, tako i za cjelokupno društvo razvrstavanja otpada. Koliko korisnih sirovina se može izvući od razvrstavanja otpada. Što se tiče ovog vašeg pitanja, bojim se da ni danas situacija nije previše se unaprijedila, ali dobili smo obećanje od nadležne pročelnice, gospođe Jozić, da kreće sustavna edukacija građana. Za sada u ovih, evo, prošlo je malo vremena pa ne možemo još suditi, ali očekujemo zaista da se provede prije nego što dođe do onih famoznih kazni o kojima smo jako puno raspravljali. Kazne znamo da su od 500 do 10 tisuća kuna za nepravilno razvrstavanje otpada. Prije toga da se provede cjelokupna i sustavna edukacija građana kako bi znali koja vrsta otpada prije svega odlazi u koju vrstu spremnika i koje su to konkretno za njih benefiti, a i za cjelokupno društvo.
Gospodine Hirt, što vi mislite? Ja sam protiv ovakvog načina izričaja da plašimo građane s tim kaznama famoznim. To je doista ona zadnja stvar koja će doći na red nakon što sustav postavimo, nakon što ljude educiramo. Ja vjerujem da nakon toga neće biti ni potrebe za bilo kakve kazne. Upravo ovo što radimo je zato što moramo sagraditi sustav i naravno da danas, i to će vjerojatno i u vašoj anketi građani reći, pretpostavljam, dakle, nedovoljno razvrstavaju otpad. Ali mi smo na početku tog velikog projekta koji, evo, trajaće dugo i na kraju kad budemo kroz neko prolazno vrijeme mjerili, vjerujem da će rezultati biti sve bolji i bolji. Gospodine Ferdalji. Ja mislim da je, znate, imali smo taj podatak od Eurostata da je to 1%, ja mislim da je to znatno više u Zagrebu. Da kad bi gledali globalno cijeli Zagreb, da se to kreće u možda 20%, možda i više. Naime, industrija prije svega razvrstava otpad u pravilu cijeli i kompletan. Nažalost, samo jedan dio toga uzima Čistoća, to uzimaju drugi obrađivači otpada i tako dalje. Dakle, ja znam, dugo sam vodio jednu tvornicu koja je sav svoj otpad razvrstavala i nikad nismo imali nikakvih problema. Naime, dobro se zarađuje na tome, pogotovo na mesingu, željezu, pa i na plastici i tako dalje. Dakle, kad bi se uzeo ukupan otpad Zagreba, onda se puno toga razvrstava. Uzmite samo Zrinjevac sa svojom kompostanom u bio otpadu, ali građani na kućnom pragu nisu objektivno imali mogućnosti da ga razvrstavaju, a kakav motiv? Motiv nikakav, jer su jednako plaćali, razdvajali, ne razdvajali otpad, a tim više kad su vidjeli da kad razdvoje na Zelenom otoku otpad, pa dođe kamion Čistoće, pa razdvojeni otpad stavi u isti kamion, bili su totalno demotivirani. Ja se nadam da će novi sistem polako motivirati građane, naravno on to može činiti brže ili sporije, po meni je ovaj prilično spor sustav izabran, mi možemo to brže raditi, ali prije svega da ostvarimo ovu ideju koju je gospodin Mišić rekao, već su me 1000 puta ponovili, da počnu plaćati samo miješani otpad koji nisu razdvojili. Dakle, njegova logika u svemu tome jest da je razdvojeni otpad sekundarna sirovina koja ima svoju vrijednost s kojom se pokriva njen odvoz. I Čistoća mora potpuno promijeniti filozofiju. Sekundarna filozofija nije trošak, nego prihod. Dakle, potpuno promijeniti filozofiju. Dakle, puno stvari tu trebamo napraviti. Sama gradnja objekata koje ćemo raditi, morat raditi, obradnih centara, će trajati nekoliko godina, sasvim sigurno. Krajnje odlagalište, bilo to Jakuševac ili neko drugo, obrađenog, jer na kraju uvijek nešto još malo ostane od otpada. Dakle, ono će trebati biti posebno zbrinjavano. Dakle, dok profunkcionira burza otpada, dok se čitav niz tih stvari, ja mislim da sam ja još ovaj optimista u tome koliko će to trajati. Eto, idemo vidjeti rezultate naše ankete koje bi vas mogli iznenaditi. Prikupljate li i odvajate otpad? Ne ja, ali moji roditelji da. Zašto vi ne? Pa zato što je to njihov posao, oni se o tome brinu. Hvala. Ali bacam čik u šahtu. Prikupljam. A odvajate? Da. Dakle, ekološki ste osvješteni? Jesam, da. Hvala. Tu u Zagrebu, inače nisam, tu i dole na Pelješcu, tako da jesmo obiteljski svi, tako da ono. A šta ćete, moramo, ko će? Odvajate li otpad kod kuće? Odvajam. Da, naravno. Evo, što točno? Pa, plastiku posebno u kontejner, ne znam, ovaj kruti otpad posebno. Nemamo nekih baš velikih otpada, ali eto, uglavnom papir posebno i tako. Otpad, da. Da. Novine posebno, plastiku posebno, tako da. Odvajate li otpad kod kuće? Kako da ne? I to već davno. Samo ono, žalost, kad bi svi bili ko moje obitelj, još neki susjedi, ali nažalost, ne ovoj kulturi, neće namjerno, kaj ja znam. Na koji način odvajate? Imam nano vrećice gdje stavljam
plastiku, drugo papir, a u treću stavljamo ovaj kućni. To još nemamo. Biste li više možda i odvajali da imate dovoljno ekološke infrastrukture u Zagrebu? Pa mislim da bi ljudi se potrudili svi zajedno da ima više takvih mjesta, ali nema nažalost. Recimo tamo kod moje mame na Martinovki nema. Oni imaju jedan kontejner za tekstil, dva za smeće i to je to. Ono cjelokupno smeće, ne? Nema ovaj. Mislim da je toga premalo u Zagrebu. Ne. Zašto? Zato što niko ne odvaja. Evo, mi smo napravili sada anketu i 10 ljudi je reklo da odvaja. Pa ja ne, mislim kako da odvajam, ne odvajam ništa. Papir stalno odvajam jer su papiri, ove kutije za papire su stavljene već prije, to odvajam. Ali ovaj drugi otpad nemamo spremnike, nemamo ništa. A kad spremnici dođu, hoćete li onda odvajati? Sigurno da će odvajati. Znači, moraju on nama dati uvjete da mi možemo odvajati otpad, jel tako? A konačno, kako god mi to uradimo i stavimo tamo i vamo, on to sve stavlja opet na isto hrpu. I odvezu na isto hrpu. Znači, i donji je toga. A kažu da ne odvoze? Ma, odvoze, kako ne odvoze? Ja sam gledao, stavljaju sve u isti kamion. Mi odvojimo, a oni stavljaju sve u isti kamion. A, da, da. Odvajam ja već godinama, od kad su postale te kante i to. Papir, staklo i plastika. Sve odvajam. Odvajam. Već duže vrijeme? Pa mislim da je blizu 10 godina. To me zamara to, kad imam osjećaj da to sve ide na istu hrpu, pa mi to onak malo bed. Odvajam flaše, plastiku, konzerve, papir i to sve. Čak sam imali jednu žensku koja je dala, znate gdje je problem, puno zelenjave jedemo, nemate kam to bacati, ozbiljno. I onda imao sam žensku koja je imala kokoške, pa sam me dala, sad daj mi to mi malo, a te kontejnere za baš da tu zelenjavu ne potroši, ne znam. 2 kile salate, ne znam, ove zelenjave, krastavce i to, ne, odvajam, evo. Savjestan sam, ali kad vidim kaj se dešava, znate sve. Bitno da je vaša savjest čista. Ma je, čista je savjest to, ali moglo bi puno bolje biti to. Nemamo kulture, nažalost. Ja sam nekad radil na željeznici, pa sam vam vozil Švicarsku, Austriju, Njemačku i onda čak na selo su imali to prije. Puno godina, mi još uvijek nismo dala se tome, ne znam. Kultura nam fali, niš drugo. Evo, jesu li vas iznenadili rezultati naše ankete? Pa umjesto odgovora ispričat ću vam jedan vic. Došao je čovjek tražiti posao, ne, i ovaj ga pita, dajte mi recite svoje kvalifikacije. Pa veli, završio sam 3 fakulteta, imam 15 godina prakse na rukovodećim mjestima, govorim 6 jezika, vrlo sam marljiv, komunikativan, sve. Čovječe, imate li vi neku manu? Ne, veli, da, ponekad lažem. Dakle, dobro. Ne vjerujem da su svi ovi ljudi odvajaju otpad, međutim, kad ih vi pitate, naravno da će svi reći da ga odvajaju. Evo, jedan je skupio hrabrosti pa je rekao ne. Da, ne, ne. Pa možda je dijelom tako, dijelom bi nije. Nije baš, ne možete reći da svi građani ili 9 od 10 u gradu da lažu. Ma ne lažu, ne. Radi se o tome da odvajaju i plastiku, to znate, mislim da to se i odvodi. Odvajaju novinski papir, sigurno tako. Odvajaju još neke stvari, metal, vjerojatno reciklažna dvorišta. Ja osobno svaki tjedan ili dva imam u blizini jedno takvo. Svašta odvezem tamo. Nemate gdje s tim naprosto. Evo ulje, recimo, ulje za odprženja do onog motornog ulja, pa ne možete to u kanalizaciju baciti. Ja sam uvjeren da to građani ne rade. Dakle, da stvarno se to zbrinjava. Ovaj jedan dio ovisi o infrastrukturi, to se slažem sa ljudima koji su to rekli. Kad postavimo infrastrukturu, da će biti bolje. Ali i sad već postoji neka infrastruktura. Postoje različiti kontejneri za različite stvari. A znate i sami da plastične boce ne možete nigdje naći. Zato što ih ljudi skupljaju i od toga neki uprihođuju dodatni prihod. Ili jedini prihod, nažalost. Ali vi ne možete u kontejneru sa miješanim komunalnim otpadom naći jednu plastičnu bocu. Nećete ni jednu naći. Dakle, na ovaj ili onaj način se to odvaja. To je doista tako. Ne? A slažem se i da ljudima je neugodno reći. Ako i ne odvajaju miješani komunalni otpad, neće vam to reći. Ali ajmo poraditi na njihovoj svijesti da doista bude tako da ne bude više ovakvih kao ovaj zadnji gospodin koji kaže, ne, ja to ne radim. Nego da mu bude neugodno ako to ne radi. Eto, to je to.
mišljenje. Da je zapravo zaista tako kao što je rečeno u vašoj anketi, mi danas ne bi zapravo uopće raspravljali o tom. Bi to značilo da preko 90% otpada u gradu Zagrebu se razvrstava, ne bi morali donositi posebne odluke i zapravo sustav gospodarenja otpada, odnosno sustav prikupljanja odvojenog otpada bi bio zaista savršen. Nažalost, svjesni smo svi da to danas nije tako. Ono što je posebno zanimljivo u ovom vašem prilogu bilo je i to da su građani u više navrata vidjeli kako se iz različitih kontejnera sve završava na kraju u istom kamionu i da sve zajedno odvoze i pitaju se gdje to odvoze i je li zapravo uzaludno to što odvajaju otpad. Vraćamo se zapravo na ono o čemu sam govorio prije priloga, to je da je potrebna sustavna edukacija građana. Dakle, bio otpad, vidjeli smo, nitko ga nije posebno spomenuo, vjerujem da nitko od gledatelja koji su bili u anketi niti ne prikuplja odvojeno bio otpad, ali kroz sustavnu edukaciju i podjelu spremnika znači, kao što je onaj gospodin rekao, jede puno zelenjave, pa 2 kile salate, pa to baci u miješani komunalni otpad, bez obzira što to zaista ne bi niti trebalo biti. Također, povela se jedna rasprava o tetrapaku. Jel tetrapak ide u papir ili ide u plastiku? I dalje postoji, ako i pitate stručnjake, jedni će vam reći jedno, jedni će vam reći drugo. Tako da, jako puno posla je pred gradskim uredom, ali ostaje nam u ovoj fazi, moramo imati povjerenje da će to uspjeti. Međutim, nažalost, sve ove godine koje su nam pokazale loše prikupljanje i gospodarenje otpadom u gradu Zagrebu, bojim se da ćemo završiti onako kako je rekao i gospodin Ferdi, da će još barem 10 godina proći dok ne postanemo i svjesni i uspostavimo pravilan sustav za prvo odvajanje, a onda i gospodarenje otpadom. Tak, recite. Pogledajte, brojevi uglavnom sve govore. Nama se već količina komunalnog otpada godinama je oko 300.000 tona. Kad bi ovo bila istina sve, onda bi on, taj miješani komunalni otpad valjda padao. Ali ne pada, pa nije previše odvojeno. Drugi broj koji vam potvrđuje koliko se otpada su prihodi od prodaje sirovina sekundarnih. Ukupni prihodi čistoće od prodaje sirovina su oko 5 miliona kuna za 9 mjeseci. Znate koliko je to? Recimo da je 400 kuna je tona papira, 500 kuna tona stakla i tako dalje. Dakle, ako vi prikupite 5 miliona kuna, recimo da je prosječno ono što prodajete po 500 kuna, recimo da je duplo jeftinije, ali da je po 500 kuna, da je lakše zaračunati, onda ste skupili 10.000 tona. Od 300 koliko imamo. Dakle, to ste prodali i pretvorili u novac. Dakle, ti brojevi nam ne idu previše u prilog i govore da ima jako puno prostora i mjesta. Uglavnom, nama je taj sustav još u povojima. Dobro je da se to sve pokrenulo i dobro je da je vlada to malo ubrzala svojim ovim odlukama i dobro je da je grad konačno shvatio da se to ne može, jer pazite, mi već o otpadu pričamo 10 godina. To je ovako proletilo. Ne? Mi 2020. više ne možemo zakopavati otpad. Sjećam se dobro u prošlom sastavu skupštine na početku, a to je bilo prije 5-6 godina sad, ne? Ključni problem je bio otpad. Šta smo napravili od tad? Ništa. 6 godina je prošlo. Ne? Tako da je dobro da se malo ovako ubrzao taj cijeli proces. Na kraju krajeva tog posla ima jako puno, on će se stalno unapređivati i ja sam sasvim siguran da sad kad se to, čini mi se, pokrenuo proces, jer pogledajte, vidite ove protestne skupove. Ne možemo graditi kompostanu u Brezovici, ne možemo u Podsusedu raditi obradu građevinskog otpada i tako. To će biti i otpora i svega i svačega. Najgore od svega je što građani više ne vjeruju ovoj izvršnoj vlasti. Ona ih je toliko puta prevarila
da na kraju krajeva ne vjeruju više u ništa. Slušao sam danas, u Podsusedu ljudi obrešnjavaju iz grada kako će tamo biti inertan građevinski otpad. Ljudi to ne vjeruju. Oni vele da će tamo doći azbest i sve drugo, jer su ih već mnogo puta prevarili, ti isti ljudi. Dakle, meni se čini da je to sad još jedan dodatni veliki problem, jer mi moramo izgraditi centar za obradu, mehaničko-biološku otpada, trebamo za posebne vrste izgraditi, dakle čitav niz infrastrukture, ozbiljnih objekata, ozbiljni novci se trebaju uložiti, treba to sve poduprijeti sredstvama Europske unije koje daju 85% bespovratnih sredstava za takve projekte, dakle to će sve jako dugo trebati. Evo dvije stvari bih htio reći, pa da zaokružimo na kraju s kolegom Mišićem ovu temu, da ne potrošimo svo vrijeme na to. Dakle, jedna stvar koju sam već spomenuo na jednoj drugoj televiziji, ne bih htio da ispadne ko ponavljanje, ali mislim da je vrlo važno, a vi ste spomenuli čistoću, čistoća ima trošak zbrinjavanja divljih odlagališta. Njih ima nekoliko stotina i svakodnevno se nova pojavljuju. Dakle, to je na našoj svijesti. Ljudi bace u podsljemenskoj zoni, neko to mora pokupiti. To košta, a da ne kažem da zagađuje prirodu. Kad ste spomenuli Podsused, ja sam, osim što sam zastupnik u Gradskoj skupštini, sam i vijećnik u mjesnom odboru Podsused, vrlo sam involviran u ovu temu. Ovo što vam mogu reći, što mogu reći jasno i glasno javnosti, da se tu ne radi o nikakvom azbestu. Naravno da su ljudi zabrinuti. Naravno da imaju i loša iskustva s cementarom koja je do 85. tamo zagađivala. 85. je prestala raditi. 85. Od 74. Da, ali do 85. I da imaju iskustvo CIOS-a tamo. Ja potpuno razumijem te ljude i zato je potrebna edukacija. Mi smo imali i prekjučer jedan skup u Podsusedu, jučer skup u Podsusedu, danas je bio u Vijeću gradske četvrti Podsused Vrapče, gdje su stručnjaci pokušavali zainteresiranim građanima pojasniti o čem se radi. Dakle, možda je nespretan izraz otpad, jer radi se zapravo o mineralnoj sirovini koja se tamo planira, potpuno kemijski je neaktivna sa zemljom, koja se tamo planira ugraditi za u svrhu sanacije drugog najvećeg odlagališta u Europi, to je Kostanjik. Da na neki način se to mora riješiti, to je u planu već 10-15 godina. Ljudi koji tamo žive izražavaju bojazan da će tu dolaziti do zagađenja, da će to postrojenje koje je mobilno trajno tamo ostati, da će biti buke, u blizini je škola, vrtić, dakle postoji puno razloga tu zašto građani imaju skepsu. S druge strane, vi imate ljude koji žive na tom brdu koje je klizište, koji su itekako zainteresirani da se nešto i učini sa tim klizištem, zato što jednog dana im se kuće mogu preseliti sa brda na aleju Bolonje dolje. Javna rasprava je u tijeku, ona nije završena, do 28. veljače se ona još dakle će biti otvorena. Nakon toga ćemo vidjeti što će od tih prijedloga biti implementirano. Ja se nadam da će to biti u korist svih nas. Evo. Pogledajte, samo na konto toga, da su ljudi tamo za taj građevinski otpad ili mineralnu sirovinu, kako se to lepo veli, da su napisali samo da je inertni, svugdje. Ne? Već bi izbili aduta, azbesta i svega drugog. Nikakav azbest tamo, to vam... Da, naravno da neće, to je zabranjeno zakonom. Ali su ljudi zabrinuti. A mi smo napravili u početku već jedan, u vokabularu, jednu grešku. To je trebalo naglasiti da je to inertni građevinski otpad, dakle, onaj koji nije topiv, koji ne može ništa zagaditi. Ne? Da je to se tako odmah od početka prišlo, bilo bi manje objašnjavanja i mnogi ljudi bi bili zadovoljni. Ovako ne vjeruju. Znate, 74. godine su ih svi uvjeravali da bude u cementari ugrađeni svi mogući filteri. Svi krovovi do 85. su bili bijeli tamo. Točno, ja sam tamo proveo djetinjstvo. To vam je tak. Ti ljudi su prevareni nebrojeno puta. Puša je na hladno. Normalno. Da, nažalost, dobro su kolege rekli, loše iskustva građana teško možemo odjednom promijeniti. Ja zaista želim vjerovati da
će se raditi isključivo o inertnom otpadu i da tu neće biti nikakvih opasnosti niti za zdravlje građana, a da se potrebno može i iskoristiti taj inertni otpad za potencijalna klizišta. Obzirom da sada zaključujemo ovu temu, ako bi mogao sažeti ono što je ključ zbrinjavanja i odvajanja otpada u gradu Zagrebu, a to je da ova odluka koja je donesena na prošloj sjednici Skupštine je manjkava, ali je početna točka za postizanje onog ključnog cilja o kojem smo govorili, o kojem nećemo prestati govoriti, a to je da zaista građani plate samo miješani komunalni otpad koji proizvedu, a da im grad omogući uvjete kako će im obračunati cijenu odvoza otpada prema onome što su proizveli. U četvrtak vrlo je važno ne izglasati odluku o izmjeni odluke o komunalnom redu i prebaciti teret na građane za izgradnju takozvanih kaveza, odnosno osiguravanja spremnika za odvojeno prikupljanje otpada. Nužno je usvojiti amandman koji smo podnijeli i prebaciti taj teret, bez obzira što naravno to će na kraju platiti svi građani grada Zagreba kroz svoj prirez, ali ne stvarati građane prvog i drugog reda i svima omogućiti jednaku startnu poziciju. Ako to osiguramo, imamo potencijala u nadolazećem razdoblju kroz sustavnu edukaciju popraviti loše statističke podatke. Ukoliko ostanemo na statusu quo, nažalost nisam optimističan za budućnost. Eto, kao što smo i kroz ovaj razgovor zapravo zaključili, nekako otpad je uistinu nepresušna tema i bit će tema sigurno još i nekih novih nadolazećih svakodnevica, a i sjednica Gradske skupštine. Osim odluke o komunalnom redu, u četvrtak će se na sjednici naći i točka, dakle, plaće službenicima, populizam ili ne, gospodine Ferdelji. Ma čisti populizam, već smo... Međutim, tu se ne radi više samo o populizmu, tu se radi sada o izigravanju i formalnom poštivanju poslovnika, ali i statuta, u stvari njegovom izigravanju. Mi smo na prošloj sjednici imali prijedlog gradonačelnika koji je za 10% htio sniziti plaće za tih 56 ljudi, od čega je 34 su savjetnici, a 22 su pročelnici. Mi smo to odbili, tu odluku. Sad dolazi, dakle, kad je odbijena odluka, onda 3 mjeseca ne smije doći na skupštinu. Sad već na sljedeću sjednicu, dakle na ovu sjednicu, dolazi odluka u kojoj nije više 10%, nego je 8,5% i to se smatra drugim prijedlogom, a odnosi se na iste one, dakle, pročelnike i savjetnike. Dakle, to je jedno izigravanje ovako mogao bih reći na nivou osnovne škole, ne? Dakle, to se nije smjelo desiti. A argumenti koji su protiv toga su toliko jaki da je to, ako to nije, dakle, u obrazloženju piše da je to ušteda. To je ušteda od 2 miliona kuna. Dakle, ja sam danas to izračunao, no na sjednici to je 0,25 promila od budžeta. Dakle, mi smo ove godine fond za plaće povećali za 3% i onda ćemo ga sad smanjiti za 0,25 promila. Ne, to je ušteda, ne nikakva ušteda. Takva ista ušteda se može postići da umjesto 34 savjetnika, gradonačelnik ima 30 savjetnika. Dakle, što je ogroman broj. Ne? Dakle, ušteda nije razlog. Razlog je populizam. Očito postoje neke namjere koje mi danas još ne znamo, a to su ili da se svima smanje plaće, pa da se krene onako, prvo smo smanjili nama, pa ćemo onda smanjiti i vama, ili da se opravda loš financijski rezultat činjenicom da su učinili sve što su mogli, pa čak si i smanjili plaće. Dakle, jer se zna da se budžet baš ne puni onako kako bi mi htjeli. Ne? Dakle, to je jedan potez koji je za mene potpuno neprihvatljiv, prije svega zato jer se time potiče sistem da na vrhu piramide imamo veliki broj loše plaćenih ljudi umjesto da imamo mali broj dobro plaćenih vrhunskih stručnjaka. Gospodine Hirc? Mislim,
tu temu možete kako god želite prikazati. Dakle, da je slučajno gradonačelnik za 10% povećao plaće pročelnicima i savjetnicima, onda vjerujem da bi ovdje diskusija bila još žustrija, jer onda bi se izvlačili argumenti da je to nemoralno, da je to ne populizam, nego da je to nepotreban trošak, da treba smanjiti broj savjetnika i pročelnika. Ja ne mogu procijeniti koliko gradonačelniku treba savjetnika, znamo koliko treba pročelnika, koliko je gradskih ureda, ali mislim da nije problem u tome. Problem je, kao što je rečeno ispred našeg kluba zastupnika, mi smo imali 1. veljače, a ja kao član Narodne stranke Reformisti sam dio kluba koji čine stranka Bandić Milan, Stranka Rade solidarnosti, Zelena lista i moja stranka, Narodna stranka Reformisti. Dakle, mi smo išli sa tim prijedlogom i obrazloženjem da je to jedan čin solidarnosti koji gospodin Ferdelj naziva populizmom. Nema potrebe da sad se tu sporimo oko toga, ali mislim da je problem jedan drugi, a to je vezano na politiku države koja je kroz namjeru ravnomjernog razvoja države i izmjenama zakona, izmjenama i dopunama zakona o porezu na dohodak, zapravo na godišnjoj razini prošle godine je bilo 400 milijuna kuna manje u prihodu Grada Zagreba, koji naravno ima veze i sa realiziranjem proračuna, a sad je već sa ovom godinom to oko 500 milijuna kuna. Dakle, mi moramo sad naravno i aktivirati za neke strateške projekte i europske fondove koje do nedavno nije bilo moguće, ali to su za mene problemi. Dakle, nisu problemi 2 milijuna kuna na godišnjoj razini. To je kao poruka, gradonačelnik je to htio i vjerujem da želi da se to shvati pozitivno. Dakle, ja moram reći da ja branim ovdje pozicije, a kolege su oporbeni zastupnici, oni imaju pravo na drugačiji stav od mene. Ja smatram da to sigurno nije štetna odluka. Možete reći da to neće neku uštedu donijeti, ali kažem, ovo drugo je puno veći problem. Dakle, mi imamo problem sa manjkom velikih sredstava koja, eto, grad ni na koji način nije za to ni kriv ni zaslužen. Ne možemo reći da je ovo populizam samo za nas iz oporbe. Vidjeli smo na prošloj sjednici Gradske skupštine na kojoj je praktično ista odluka, razlika je sada se smanjuje između 8 i 9% za pročelnike i savjetnike. Na prošloj sjednici je bilo, ja mislim, 10% za sve, gdje nijedan klub zastupnika osim kluba koju čini stranka samog gradonačelnika nije podržala navedenu odluku. Točan je podatak da ušteda koja bi se sa ovakvim smanjenjem osigurala je oko 2 milijuna kuna. Ali ono što je zapravo najvažnije za reći, mi smo prije 2 mjeseca kod usvajanja gradskog proračuna usvojili gradski proračun kojim je masa plaća za 2018. godinu povećana za ukupno 37,5 milijuna kuna. Ako nešto povećate za 37,5 milijuna kuna i još upozoravali smo to u raspravi o samom gradskom proračunu i 2 mjeseca kasnije ukupnu masu smanjite za 2 milijuna radi takozvane fiktivne uštede, onda to zaista jednostavno moramo nazvati populizmom i skretanjem sa onih bitnih i značajnih tema. Ali nikada se ne bi postavljalo pitanje pročelnika, plaća pročelnika i plaća savjetnika da je jasno što koliko rade i koji su rezultati njihovog rada. Dao sam na prošloj sjednici Gradske skupštine primjer i rotora. Grad Zagreb je zbog loše izvedenog javnog natječaja, samo sudskih troškova za rotore, za natječaj za rotor, obnovu rotora platio preko 100 tisuća kuna, što je 50% takozvanih mjesečnih ušteda ako izglasamo ovu odluku u četvrtak. Dakle, nije pitanje hoće li pročelnici imati plaću od 13 ili 15 tisuća kuna, nego kako će gospodariti javnim novcem, a to, nažalost, posljednjih godina u gradu Zagrebu je na vrlo niskoj razini. Spane. Pa to je, ja bih još htio dodati jednu, čini mi se, dosta važna stvar. Ako vi želite postići uštedu, onda to postižete na velikim ciframa. Dakle, ušteda na osoblju se postiže tako da se osoblje racionalizira i optimira rad. Ja sam rekao da postoje 34 savjetnika
gradonačelnika u gradskoj upravi. To je sasvim sigurno nepotreban broj ljudi koji nemaju šta raditi. Sasvim sigurno. Ima više savjetnika nego pročelnika. Pogledajte, pročelnik, svaki pročelnik vodi nekakav svoj resor. I bilo bi izuzetno logično da su to ključni savjetnici gradonačelnika. Znate koliko bi se onda uštedilo? Jako puno. Dakle, ovo je ušteda na razini 5 zaposlenih, manje, 4,48 zaposlenih. Ne? Dakle, kad bi smanjili taj broj, onda bi 7-8 puta više uštedili samo na pročelnicima i savjetnicima. Dakle, to je jedan pristup koji se ne može opravdati uštedama. A u obrazloženju vrlo jasno piše da je to ušteda. To je, znate, kad vi kažete 2 miliona godišnje, to je jako velika cifra, ali 7,5 milijardi čistog proračuna Zagreba je, dakle, tisućiti dio toga je 7,5 miliona. Dakle, vi štedite 1/4 od tisućitog dijela. Pa ne može mi reći da je to razlog ušteda. A demotivirati ključne ljude koji drže, koji raspolažu sa tih 7,5 milijardi, koji ih troše, demotivirati ih, a svako sniženje plaća je demotivirajuće, je sasvim sigurno loše. Gospodin Hirc je privatnik. On to nikad u svojoj firmi ne bi napravio. Kao što nisam ni ja nikad to napravio i tako dalje. Dakle, vi suradnike morate dobro platiti i imati ih što je moguće manje. A ne loše ih platiti i imati ih što više. To je krivo. Biste li se složili? Pa, činjenično niste rekli jednu istinu, a to je ja jesam bio privatnik na velikim projektima, ali sada vodim jednu veliku državnu kompaniju koja ostvaruje profit na tržištu. Dakle, itekako trebam razmišljati o tome kako ću motivirati svoje ljude. Ali kad biste sad alternativno povisili plaće ovim pročelnicima i savjetnicima, onda bi naravno se javnost rekla, gle, uhljeba, savjetnici ne rade ništa, treba im dići plaće. Dakle, to je... Šta god napravite, neko će reći da to nije dobro. Ja mislim da je to gradonačelnik htio kao poruku jednu poslati s dobrom namjerom. Neko će tumačiti na taj način, neko na ovaj način. Poruku pročelnicima? Ne. Ili poruku solidarnosti da treba štediti i da ljudi koji zapravo teško žive, da treba na neki način pokazati i određenu dozu suosjećanja i solidarnosti prema njima. Slažem se da 2 milijuna kuna neće bitno promijeniti situaciju u gradskom proračunu. Ali ovo o čemu sam malo prije govorio je jedna ozbiljna stvar i naravno da mi trebamo na sve moguće načine se ekipirati i što više za razvojne projekte koristiti fondove Europske unije. Točno ovo što je rekao gospodin Hiric o korištenju fondova i drugih izvora sredstava, to je apsolutno točno i to su prioriteti. Mi sad pričamo o marginalnim stvarima. One su marginalne. Međutim, da je gradonačelnik povećao tu plaću i digao efikasnost, smanjio broj ljudi koji nemaju šta raditi tamo, to bi bila ušteda. To je prava ušteda. Ja moram samo reći da izuzetno cijenim kolegu Ferdelja, ga pamtim iz vremena kad je on doista vodio jednu veliku uspješnu kompaniju koja je u svjetskim razmjerima bila uspješna. Prema tome vi imate što za reći, ali kažem, možemo to gledati na ovaj ili onaj način. To je recimo politička poruka. Da, ali mi smo obojica gospodarstvenici pa možemo i poslije kamere još malo pričati. Da, htio sam se još na sekundu paralelno uz ovu temu vratiti na pitanje rotora. Dakle, ponuda koja je izvorno bila prihvaćena za obnovu rotora i najpovoljnija ponuda razlike od 40 milijuna kuna. Gdje se nije išlo izabrati ponudu koja je bila najpovoljnija, kaže gradonačelnik iz formalnih razloga, ali vidjeli smo da je i državna komisija dala pravorijek po tom pitanju, a ovdje govorimo o nekakvoj velikoj uštedi od 2 milijuna kuna. Također, zanimljivo je da na prošloj sjednici, kada je
slična bila odluka. Od 7 klubova zastupnika u Gradskoj skupštini, jedan jedini klub je podržao navedenu odluku. Očito je da se radi o već dobro poznatom i već dobro uhodanom populizmu gradonačelnika i vidjet ćemo je li za ovu sjednicu uspio uvjeriti svoje koalicijske partnere da koji su prije mjesec dana glasali protiv 10% smanjenja, da je 9% smanjenje dobro, a 10% loše. Tri dana nam je još ostalo do tada i ja vjerujem da će i SDP, a i ostatak oporbe ovakvu odluku prepustiti vladajućima i da ćemo opet ostati suzdržani, jer zaista nema razloga da kao neki drugi koji mijenjaju mišljenje od odbora do sjednice, da mijenjamo mišljenje po pitanju ove točke dnevnog reda. Možda idući put bude 6.5%. Da. Danas je na kontroli, ja sam član tog odbora, bilo je jedna zanimljiva zanimljivi zahtjev u vezi s tom točkom. Dakle, zahtjeva se da nam se do skupštine dostave izvještaj šta rade svi ti savjetnici, ne? Da im se treba smanjiti plaće. Šta to ne rade da im se mora smanjiti plaća? Ne, dosta zanimljivo pitanje, baš me zanima kakav će odgovor biti. Eto, a mi ćemo s jednim izvještajem, odnosno s izvješćem, završiti i prvi dio današnje svakodnevice. Dakle, zapravo je riječ o izvješću o biciklističkoj infrastrukturi u gradu Zagrebu, koje, iako nije nužno, ono je napravljeno, našlo se i na Odboru za mjesnu samoupravu. Dakle, ono pokazuje veliki napredak. Gospodine Ferdelji, što vi mislite o tome? Pa, eto, možemo reći da u tih zadnjih 10 godina otprilike je dosta se pažnje posvećuje tome koliko je to racionalno i može li se bolje. Sigurno da se uvijek može bolje. I međutim, kad smo vidjeli te sve brojeve, koliko ima biciklističkih staza u gradu i kako su one uređene, čini mi se da to ide polako naprijed, barem to pokazuju ti izvještaji. Grad mora intenzivirati to što više, da pače, to je ne samo korisno za promet, nego i za grad, nego i to je zdravo za ljude i za pojedince i tako dalje. Dakle, po meni bi još trebalo to malo intenzivirati, iako čini mi se da to ide u prilično dobrom smjeru. Gospodine Hirc. Evo, ja ću onda tu ispisao sam par brojki. Dakle, pred 15 godina je bilo 20 km staza, danas je 270 u gradskom središtu. Parkirnih mjesta ima više od 1000. Na Medvednici imate i u 144 km staze koje koriste biciklisti, još i 6100 km zasebnih planinskih staza koje su samo za njih. Imate 6 km staza na Jarunu. Čak je bila na Odboru za prostorno uređenje, jedan od zastupnika je pitao, dobro, nadležne iz gradske uprave, dobro, ja dolazim s biciklom, gdje da ja stavim bicikl? Onda su mu rekli kolege, pa imate ispred. No? Kaže, kako, nisam vidio. Imate ispred, i doista ispred gradske skupštine također ima za bicikle. Ja bih samo htio se malo u povijest vratiti, ako dozvolite, ova tema je, evo, recimo, ugodna tema svima, mislim, svi želimo koje smo isto. I ostavili za kraj, zato. Isto, da. Dakle, u prvi bicikli su u 60. godinama 19. stoljeća se pojavili, kod nas su bili već prvi klubovi u Zagrebu bio u 80. godinama, već smo imali utrke, prva je bila utrka oko Zrinjevca u 80. godinama prošlog stoljeća, gdje se zapravo... Pretprošlog 19. ja se ispričavam, gdje se zapravo doniralo za izgradnju Hrvatskog narodnog kazališta. Ubrzo je bilo izgrađeno i trkalište za bicikliste na današnjem Ruzvrtovom trgu, koje je navodno imalo i natkritu tribinu. Želim još reći da je bicikl koji je početkom 20. stoljeća, na samom početku, koji je izumljen u Zagrebu, dakle, napravljen je u Londonu na sajmu, dobio prvu nagradu. Evo, dakle, mi imamo veliku tradiciju biciklizma u Zagrebu, to svakako treba i dalje potencirati i stalno razvijati i po uzoru recimo na Dansku, koja ima biciklističke staze od grada do grada, dakle po cijeloj zemlji, možemo i mi pomalo ići tim stopama. Zagreb je dosta napravio u tom smislu, ali to je kontinuirani proces, ne treba tu stati, ne treba biti zadovoljan. Hvala lijepo na ovim povijesnim činjenicama. Apsolutno, ovo je zaista ugodna tema za kraj emisije. Svi smo se složili da
situacija sa biciklističkim stazama danas u odnosu na prije, pa reći ću čak i samo 5 godina, je na poprilično višoj razini. Nažalost, postoji još uvijek određene problematike gdje možete vidjeti rasvjetni stup usred biciklističke staze, ali tih slučajeva je iz godine u godinu sve manje i manje i ovo izvješće zaista možemo ocijeniti pozitivnim. A ono što čime su se vaši kolege zapravo bavili posljednjih dana je usporedba kako u određenim skandinavskim zemljama cjelokupna vlada na posao dolazi biciklom, pa evo, nadam se da ćemo, kako se vrlo često znamo pozivati na zapad, tim daljnjim razvojem biciklističkih staza doživjeti da ispred gradskog poglavarstva bude parkirano više bicikala, a manje automobila. Eto, i s tom nadom ćemo se završiti današnji prvi dio emisije i izvješće o biciklističkoj infrastrukturi, zapravo tema našeg drugog dijela današnje emisije. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala.